Moje ime je Emina Hadžasanović. Ja sam predsjednica udruženja oboljelih od rijetkih bolesti. Udruženje je osnovano 2019. godine. Ja bolujem od jednog rijetkog oboljenja koji se zove plućna hipertenzija. I kroz jako brzo sam shvatila da su pacijenti ti koji su mi pomogli nakon dijagnoze. Ja nakon dijagnoze sam bila jako usamljena i stupila sam u kontakt sa drugim pacijentima koji su me upućivali i za lijek i za pravu dijagnozu i mnoge druge stvari i to mi je jako pomoglo. Uspjela sam stvoriti naći prijatelje koji imaju plućnu hipertenziju u Bosni i Hercegovini i kroz to udruženje sam uspjela 2018. godine otići na ljetnu školu Eurodes gdje sam upoznala mnoge druge pacijente raznih bolesti i svi smo nekako dijelili iste probleme, iste prepreke u životu. Njima je možda u nekim situacijama bilo lakše jer su imali malo, imali su saveze, imali su pomoć, imali su udruženja. Mi smo imali, tada samo sam ja znala za to jedno udruženje za rijetke bolesti, to je to moje udruženje za oboljenje, moje oboljenje. Onda kad sam se ja vratila, ja sam imala želju da spojim pacijente i da pokušam da pomognem pacijentima i da se svi zajedno spojimo i odlučila sam da osnovim udruženje. To sam 2019. sa par prijateljica koji su također ili porodica oboljelih ili imaju neke veze sa rijetkom bolesti, smo uspjeli osnovati udruženje 2019. godine. Ja se zovem Elvira Muhić, predsjednica sam udruženja za cističnu fibrozu u Bosni i Hercegovini koje je osnovano još 2017. godine isključivo sa ciljem izjednačavanja prava na lijekove i na liječenje za sve oboljele pacijente iz Federacije Bosne i Hercegovine. Moj angažman u udruženju je prilično nesvakidašnji, s obzirom da ja nisam ni pacijent, niti sam roditelj oboljele osobe, niti imam bilo kojeg člana u porodici koji je obolio od bilo koje rijetke bolesti. 2014. godine diplomirala sam studij fizikalne terapije na Fakultetu zdravstvenih studija Univerziteta u Sarajevu. U tome se pružila prilika da učestvujem na drugom međunarodnom kongresu fizioterapeuta gdje sam upoznala kolege širom regije. Nakon par mjeseci od tog događaja kolega iz Makedonije me pozvao i pitao da li bih došla na edukaciju za fizioterapeute za cističnu fibrozu u Beograd, koji edukacija je finansirana od strane Evropskog udruženja za cističnu fibrozu, sve je plaćeno, tvoje je samo da dođeš. Ako si zainteresovana, ja ću te upoznati sa roditeljima oboljele djece iz Sarajeva. I pomoć ću ti da učestvuješ u toj radionci. Ja sam rekla da želim, s tim da u tom trenutku sam istovremeno dok sam s njim razgovarala na telefon, otvorila laptop i ukucala šta je cistična fibroza. U tom trenutku ja nikad nisam čula za to oboljenje. Međutim, moja želja za radom i moja želja za učestvovanjem i davanju doprinosa u razvijanju zdravstvenog sistema u Bosni i Hercegovini je bila jača i tu je nekako prevagnula ta moja neka odlučnost i hrabrost. Kada sam vidjela da IPD radi na osnivanju saveza, ja sam bila jako sretna. Kontaktirala sam svoje ostale članove udruženja, vidjela možemo li da i mi kako budemo dio ovoga, svi su bile za. I tako da sam bila jako sretna što je IPD bio tu i pomogao nam i mi smo jedan od osnivača. Jako sam ponosna i sretna što možemo tu da budemo, jer meni je jasno da mi kao sam jedno udruženje ne možemo toliko baš promijeniti, ali ako imate više udruženja, ako imate centrirano, onda je već drugačiji put, drugačiji pristup i politici, drugačije će ljudi gledati na nas i na to kako mi, ko smo mi i šta možemo promijeniti. Savez je jako bitan. Kada smo pokrenuli udruženje, mi smo primijetili da mnogi ljudi, kada počnete pričati s njima o rijetkim oboljenjima, pa možda i ja poznajem nekoga. I jako često ljudi tada počnu shvatati da i oni možda znaju nekog koji ima rijetko oboljenje i da to nije baš toliko rijetko, jer jedno rijetko oboljenje jeste rijetko, ali nas, kada je mnogo, mi nismo toliko rijetki. Tako da smo 2021. organizovali konferenciju za dane rijetkih bolesti gdje smo imali razne predavače, među kojima je bila i Elvira Muhić i predstavnici udruženja za plućnu hipertenziju DAH, kao i doktorica Mensuda Hasan-Hodžić.
I onda smo također svake godine od osnivanja udruženja idemo na Radio Gračancu, na Dan rijetke bolesti, pričamo o što smo do sad radili, o našim problemima i to. I ono što još možemo da radimo jeste podizanje svijesti o rijetkim oboljenjima, tako da pokušavamo na Facebooku pričati o raznim oboljenjima kada je dan tih oboljenja, da podignemo koliko toliko svijest o tome. Kad sam preuzela udruženje, sredinom 2019. godine stanje je bilo takvo da su jedino djeca do 18. godine života u kantonu Sarajevo imale regulisana prava na lijekove i na liječenje. Imajući u vidu da u Evropi pacijenti sa cističnom fibrozom dožive finih, lijepih nekoliko decenija života, kod nas je zaista bila alarmantna činjenica da samo dvoje djece je ostvarilo punoljetstvo. Odmah smo donijeli kao udruženja određene odluke da nam je prioritet da svi imaju jednaka prava. Međutim, tu smo se susreli sa problemom da rijetke bolesti generalno na nivou federacije nisu regulisane u sistemu zdravstvene zaštite. Naša jedina mogućnost kao udruženja je bila da idemo kanton po kanton i da na taj način djeci omogućavamo redovnu terapiju. Osnivanje Saveza za rijetke bolesti je upravo način na koji nam daje ogroman vjetar u leđa i nadu i mogućnost da upravo sistemski riješimo problem rijetkih bolesti. Rijetke bolesti svaka ima svoj specifičan problem, međutim zajedničko za sve bolesti je upravo njihova rijetkost i upravo neprepoznavanje na nivou federacije od strane donosioca odluka. Tako da se zaista radujemo osnivanju Saveza za rijetke bolesti Federacije Bosne i Hercegovine i nadamo se da ćemo zajedničkim snagama, udruživanjem udruženja, svako sa svojim problemima, a koje se u suštini svode na isti problem, a to je postojanje kantona, kantonalne prepreke, federalne liste lijekova, kantonalne liste lijekova koje se razlikuju jedne od drugih, gdje ćemo jednostavno zajedničkim snagama i zajedničkim radom prebroditi te prepreke i ostvariti svim pacijentima sa statusom rijetke bolesti da imaju jednako pravo na lijekove i jednako pravo na liječenje. Nakon posljednjih nekoliko godina od trenutka kada se našu bolest neki nisu znali ni odgovoriti, a kamoli da su čuli za nju, pa sve do ovog sadašnjeg trenutka mnoge stvari su se pomjerile s mjesta i sada ponosno možemo reći da smo čak i da smo kao Savez za rijetke bolesti prepoznati i podržani od strane Evropske unije, što je jedan veliki pokazatelj da mala grupa ljudi može da pomjeri svijet.